Poštovani gledatelji, želimo vam dobar dan. Svečanom sjednicom i brojnim prigodnim manifestacijama općina Rugvica svečano je obilježila svoj dan. Više o tome u panorami Zagrebačke županije. Ostanite s nama. Na početku emisije više o svečanoj sjednici općine Rugvica. Polaganjem vijenaca na spomenik poginulim braniteljima izaslanstva općine i braniteljskih udruga u Jalševcu Narskom, a zatim i svetom misom, započela je svečanost obilježavanja dana općine Rugvica. Saborski zastupnici, gradonačelnici, načelnici općina, brojni uvaženi gosti, među kojima i izaslanica predsjednice države Renata Margaretić Urlić, izaslanik predsjednika Sabora Ante Plazonić, izaslanik predsjednika Vlade Dražen Bošnjaković, župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, došli su Rugvičanima čestitati njihov dan, a na dolasku im je na otvaranju svečane sjednice zahvalila Ana Munić i podsjetila. U protekle godini donijeli smo brojne odluke kojima smo nastojali podići kvalitetu života svih Rugvičana. Sa sigurnošću tvrdim da na tom planu i uspijevamo, a o tome svjedoče brojne pohvale koje dobivamo od zadovoljnih mještana. I dalje ćemo osluškivati potrebe naših mještana, te u skladu s mogućnostima raditi na rješavanju istih. Cilj koji smo si postavili nakon izbora je ravnomjeran razvoj svih naselja koje čine našu općinu. Do kraja našeg mandata sva naselja će biti obuhvaćena investicijama na kojima radimo zadnje dvije godine. Ovom prilikom zahvaljujem se našem načelniku gospodinu Mati Čičku na odličnoj suradnji između njega i općinskog vijeća koje će i dalje nastaviti raditi u istom smjeru ka istom cilju. Nakon prigodnog filma uzvanike pozdravio i načelnik općine Mato Čičak, podsjetio je kako je općina privukla preko 180 milijuna kuna kroz različite projekte. Novi dječji vrtić, još jedan je iza nas, u 9. mjesecu prošle godine ovdje otvoren, a drugi počinjemo graditi krajem ovog mjeseca. Velika investicija 10 milijuna kuna iz europskih fondova. Još jedna velika stvar, uređenje poslovne zone Rugvica Sjever, 15,6 milijuna kuna, vrijedan infrastrukturni projekat koji će podići standard u našoj poslovnoj zoni i još više privući poduzetnike kod nas. Puno je toga što imamo u planu, što su gotovi projekti, dom zdravlja, niz je projekata stvarno koje ćemo raditi. I najavio ukidanje prireza od nove godine. Ona stvar koju smo najavili prije nekoliko dana da ćemo ukinuti prirez sa novom godinom i gdje ćemo pomoći svim našim sumještanima da imaju veće plaće, a nadamo se da ćemo dobiti i nove stanovnike općine Rugvica. Gosti na svečanoj sjednici biranim su riječima izrazili divljenje onime što se i kako radi u općini Rugvica. Ta zemlja po mjeri čovjeka počinje u najmanjim lokalnim samoupravama, u njihovom entuzijazmu, snagu, naporu i trudu i ustrajnosti da izvuču ne samo sredstva iz europskih fondova i učine bolji život i standard svojim građanima, nego i da pospješuju i imaju viziju kakav će nam život biti za 50 i više godina. Jer ovo što se događa sada, što se ulaže sada, i kad imamo takve vizionare i snagu i tih najmanjih samouprava, zapravo možemo na tome temeljiti napredak i razvoj cijele Hrvatske. I na tome zapravo, evo, čestitam i načelniku Matu Čičku i svim Rugvičankama i Rugvičanima da vidimo zapravo koja je budućnost i kako zapravo imamo tih potencijala i kako optimizam ne treba biti nešto strano, nego apsolutno nešto što možemo prihvatiti svakodnevno. Ja malo duže tu pamtim, pa sam dolazio u vrijeme kad nije još bio ni izlaz na autocestu, nije bilo ni škole, nije bilo ni vrtića, svega toga nije bilo i sve se to zapravo dogodilo u nekakvom proteklom razdoblju i koliko vidim ideja ima i kako dalje, jeli, i ideja za novi vrtić, i ideja za inkubator, poduzetnički centar i sve će to sasvim sigurno biti. Ovo je jedna od poslovnih zona, ja mislim, koja je jako napreduje, koja zapravo ima ono možda čak i veći intenzitet nego ostali u Zagrebačkoj županiji i samim tim ona je veliki potencijal. Obzirom da je dan općine, čestitke svim žiteljima općine za njihov dan, ali prije svega čestitke svima onima koji su danas dobili priznanja jer su sigurno sudjelovali u mnogim projektima i programima,
ali svega toga ne bi bilo sigurno da nije bilo glavnog vođa, a to je načelnik općine Mato Čičak, koji je kroz projekte kojih je, eto, čuli ste, bilo izuzetno puno, vrijedno 181 milijun kuna u jednoj godini. Mislim da je to stvarno malo općina ili nema takvih općina u Republici Hrvatskoj koji bi toliko projekata realizirali za poboljšanje kvaliteta života na svom prostoru. Prije svega, pohvala ili zahvala još veća, jer najveći dio tih projekata do 70% su bespovratna sredstva. To je nešto što, eto, na nivou države veliki dio realizacije moguće ako se povuku ta sredstva, jer ni općinski, ni županijski, ali ni državni proračun to ne bi omogućio. Uz dan općine Rugvica dodijeljena su i općinska priznanja i nagrade. Općina Rugvica ove godine dodijelila je dva priznanja za životno djelo, i to župniku župe Svetog Jurija i Jakova iz Oborova od 2001. do ove godine, Stjepanu Levaniću, te Stjepanu Špoljarcu. Prvo, trebalo je okupiti ljude oko sebe, dakle okupljanje mladih ljudi u pitanju je... Nažalost, u župi Oborovo bila situacija gdje nije orgulje nisu radili, nije bilo pjevača, nije se pjevalo. Trebalo je okupiti te ljude da počnu pjevati, zatim trebalo je te orgulje popraviti, a prije popravka orgulja trebalo je tu crkvu koja je bila praktički u ruševnom stanju obnavljati od temelja do plafona, zatim kompletno novo krovište postaviti, zatim kompletno novo krovište na toranj crkve, a onda ćemo reći i o mome životu, sebi napraviti smještaj, obnoviti župnu kuću u koju sam tada ušao i u njoj počeo živjeti, i bio sam taj oko kojega se ljudi okupljaju, vrijeme je bilo kada tko dođe. Ulazeći u to društvo, bilo je potrebno uspostaviti sve moguće veze, upravo poradi toga što je Oborovo tako blizu Zagreba, a nije bilo izlaska na autoput, dakle jako daleko od Zagreba, pa je bilo potrebno uspostaviti sve moguće veze među ljudima, ali isto tako i među ljudima koji su vodili brigu u općini o tome, odnosno čak veze s gradom Zagrebom. Pa ja neću reći hvala u svoje ime, nego hvala u ime svih ljudi za koje sam radio, s kojima sam bio, i zaista mi je drago dobiti nagradu. Hvala na zajedništvu, nadam se tome zajedništvu, tome kraju i u budućnosti. Tri mandata sam odradio u Skupštini Dugog Sela i to znanje sam i iskustvo htio prenijeti u novostranačke izbore koji su krenuli, i sa srcem i dušom smo u to ušli, ali nisam mogao predvidjeti da će doći do Domovinskog rata. Prema tome, kad je došao Domovinski rat, mi smo svi pošli u obranu, svaki na svoj način, koji je najviše moj, ja preko narodne zaštite i preko rada za obranu, a najviše smo zbrinjavali izbjeglice. Postao sam 1993. godine prvi vijećnik županije Zagrebačke, i pošto sam vidio koje su to sve bile događanja u Dugom Selu, u općini, bio sam pobrinut da se Rugvica odvoji, i odvojile se Rugvica i Brdsko Lanje od Dugog Sela. Ja sam tražio osobno da Rugvica mora imati općinu u Rugvici među žiteljima, da inače to nema svrhe ni smisla. I to se i dogodilo. Mi smo s 1993. godine 7.7. došli na livadu u Rugvicu, u privatnu kuću, u najmu, i sa tri načelnika koja su bila za mojeg djelovanja, vidite do kud smo danas došli, šta Rugvica danas ima. Bio sam osnivač KUD-a Tančec, 85. godine. 92. godine počeo sam voditi lovce, patku i fazana današnjeg, 27 godina. Osnovao sam 2004. godine rukovodni klub Rugvicu sa pobornicima za to, i vodio sam ga 10 godina. I sada u svim tih godinama mi je najdraže zadnje što smo odradili, lovački dom stari smo srušili i izgradili novi.
Evo, ja ostavljam to u nasljedstvo svojim budućim generacijama. Gledajte, ova nagrada za životno djelo meni ne bi značila ništa da nije bilo svih ovih koji su stajali uz mene i načelnika koji su nam pomogli, ova tri, hvala njima i hvala svima koji su stajali uz mene. Nagradu za osobit doprinos razvoju općine Rugvica primio je Ivan Vidak za razvoj rugvičkog sporta tijekom 10-godišnjeg predsjedanja zajednicom športskih udruga općine Rugvica, Robert Munđer. Za osvojeno drugo mjesto na prvenstvu Hrvatske nagrađena je kadetska ekipa muškog rukometnog kluba Rugvica, a isto tako za drugo mjesto na prvenstvu Hrvatske nagrađena je i kadetska ekipa ženskog rukometnog kluba, a priznanje je primio i ženski rukometni klub za ulazak u drugu ligu i 15 godina uspješnog rada. Za najbolju učenicu osnovne škole proglašena je Marija Pejić. Najboljim učenicima strukovnih škola Ivana Grubišić i Tea Molnar. Najboljim učenicama gimnazije Hanah Gašparević i Marina Sedlić. Najboljim studenticama diplomskog studija Teodora Šturm i Magdalena Martinović, a najboljom studenticom preddiplomskog studija Ružica Duvnjak. Svima njima pripala su priznanja i nagrade od 2000 kuna. U ime nagrađenih zahvalio se veličasni Stjepan Levanić, koji je pritom načelniku općine predao i prigodan poklon. To vaše promatranje ovdje u općini tih ljudi koji ovdje žive, gospodine načelniče Mato Čičak, pokazujete u ovim darovima, ovim zahvalnicama. Hvala vam puno na njima. Ali i mi koji ih primamo, želimo reći i vama u vašim mudrim zahvatima pri upravljanju općinom Rugvica hvala. Evo, reći ću to ovim poklonom knjige mudrosti Biblije. Hvala vam. U umjetničkom programu na svečanoj sjednici nastupili su članovi KUD-a Posavka iz Oborova i Monika Sever. Ovogodišnje obilježavanje Dana općine Rugvica započelo je u Oborovu. I upravo danas u Oborovu sa smotrom folklora kulturno-umjetničkog društva Posavka krećemo sa tim dvotjednim obilježavanjem Dana općine. Ove godine smo i taj termin u organizaciji sa KUD-om Posavka pomaknuli sa kraja 7. mjeseca na kraj 8. upravo da bude sastavni dio Dana općine. Ono što u ovom trenutku možemo reći da je i vrijeme održavanja i samo približavanje Danu općinu bio pun pogodak i organizacijski, ali i po broju sudionika koji je u Oborovu, mislim da je to rekordni broj, njih 11 se odazvalo danas ovdje. Pripremamo se za ovu manifestaciju već neko vrijeme i ja sam zahvalna svim svojim članovima jer su aktivno sudjelovali u organizaciji ove manifestacije. Radi se zapravo o međunarodnoj smotri. Tako je. Imamo znači KUD-ove iz Bosne i Hercegovine i Srpske Republike. Naše društvo postoji 1974. godine. Ima nas 40 članova aktivnih. Ponosni smo na zbirku naših narodnih nošnji, od kojih su neke stare i po 150 godina. S ponosom ih nosimo na svim manifestacijama. Djelujemo u 4 sekcije, dječjoj, odrasloj, plesnoj, odrasloj, pjevačkoj i tamburaškoj sekciji. Središnja događanja održana su u velikom šatoru uz općinsku zgradu. Pod šatorom i oko šatora posebno veselo bilo je od 30. kolovoza do 1. rujna. U velikom šatoru na oduševljenje brojnih mještana nastupila je grupa Magazin. Prije
koncerta u sportskoj dvorani odigran je prvi Roda Kup, rukometni turnir na kojem su uz domaćina sudjelovale momčadi Sesveta i Rudara iz Ruda, kojim je nakon dvije pobjede pripalo i prvo mjesto na turniru. Lovačko društvo Fazan Svib je organiziralo je natjecanje u gađanju na glinene golubove. Uz pobjedu domaće ekipe u momčadskom dijelu natjecanja i Marija Genzića pojedinačno. Subotnje poslijepodne bilo je rezervirano za tradicionalnu smotru folklora u organizaciji Kuda Hrvata BiH iz Rugvice. Pa ja mislim da smo se vrlo dobro iskazali. Pa pripremili smo veliki šator gdje ima ovakav. Pripremili smo jako dobru trpezu i će piće kako mi znamo Bosanci to tako dočekat. Mislim da neće niko požaliti. Pa ima sedam kulturnih društva sa nama. Ima kulturno-umjetničko društvo Tanac iz Zadra, kulturno-umjetničko društvo Luk Branković iz Žepča, ima Bosanska Bijela iz Bijele Brčko, ima Tunjčica iz Tunja, Napredak Knin. Odlična organizacija Kuda Hrvata BiH, evo, novo vodstvo se pokazalo da odlično radi, niz je manifestacija koje su ove godine odradili i pripremili, a ovo je kruna svega toga što su radili u protekloj godini. Koliko vidimo, i oni idu dosta, posjećuju druge, pa evo, ljudi vraćaju iz svih dijelova Hrvatske i svih dijelova Bosne i Hercegovine i evo, izrazito me veseli kako Kut Hrvata BiH funkcionira, kako radi i danas će imati odličnu smotru, a kasnije, koliko sam čuo, i jako dobro zabavu. Na smotru je stigao i Jakov Ivanković, načelnik općine Odžak, s kojom općina Rugvica ima uspješnu suradnju. Evo, došao sam na poziv kulturno-umjetničkog društva BiH Hrvati Rugvica, pošto se evo, oni kod nas nastupali pod Velike Gospe, imamo isto veliku smotru folklora, tako da su oni nama došli u goste. Evo, mi smo uzvratili jednim posjetom, trebao je doći naš Kud Napredak iz Odžaka, evo nisu mogli nažalost doći, pa evo ja sam došao da razvijamo sad i tu nekakvu kulturnu suradnju na razini naših općina. Mi već surađujemo na ovim EU projektima, čekamo rezultate krajem godine, ako Bog hvala, da urode plodom i da zajednički taj projekat realiziramo u Odžaku i Rugvici na obostranom zadovoljstvu. Nedjeljno prije podne bilo je pak rezervirano za četvrtu kotličijadu, na kojoj se prijavilo 35, a stiglo 45 ekipa. Evo, kuhamo dvije vrste gulaša. Jedan je od junetine, drugi je divljač. Eto, trudimo se da ispadne najbolje, vidjet ćemo šta će reći ocjenjivači, stručni žiri. Ali evo, bit će dovoljno za sve sudionike ovdje i naše goste koji su ovdje prisutni. Recept je tajna ili? Uvijek. I koliko procjenjujete da treba još do kraja? Ja vjerujem jedno sat vremena je da je to to. Ali ja vjerujem da će biti dovoljno za sve ovdje koji će doći i biti prisutni na ovom događaju. Ko sve kuha? Pa naši kolege lovce, evo, gospodin Zlatko, evo, tu su dečki, još jedan Zlatko, evo, ima nas. Sami Zlatki. Zlatki, sva Zlatani. Mirisi iz kotlića širili su se po cijeloj Rugvici. U jakoj konkurenciji pobjedu od prošle godine nije uspjela obraniti ekipa iz Maljkovca, iako su si dali puno truda i ove godine. Moje ime Mario, Daniel, Mario, Kumić Antonio i prijatelji. Što se kuha u kotliću? Kuha se lijepo meso, svinjetina i junetina i trebali bi jedan lijepi gulaš ispati. Što se sve unutra stavi? A stavili smo male tajne velikih majstora. Vi ste prošle godine bili? A prvaci. Skromni prvaci. Što očekujete ove godine? Pa evo, ne znam. Trudit ćemo se da zadržimo, tako je, tako je. Vidim da je vruće, je li to od kotlića ili od... Vruće, vruće. Od uzbuđenja. E, to je najbolji odgovor. Da. Eto, puno uspjeha. Hvala. No pobjeda je pripala savskim mlađaricama. Dobrog gulaša bilo je za sve posjetitelje, ali i za sudionike vatrogasnog kupa DVD-a Rugvica, koji je održan istovremeno s kotličijadom. Pa evo, danas je prisutno u Rugvici preko 50 ekipa, znači puta jedno desetak članova, to je preko 500 vatrogasaca. Od kuda su sve došli? Pa većinom su van Zagrebačka županija, općina Rugvica i imamo neke natjecateljske ekipe van Zagrebačke županije. Upravo je kategorija djece od 6 do 12 godina, nakon toga imamo mladež,
Poslije imamo mušku i žensku A ekipu i na kraju brzinska vježba sa vodom. Pripremili ste i nagrade? Nagrade su spremne u suradnji sa i pod pokroviteljstvom općine Rugvica i vatrogasne zajednice, jel, u organizaciji DVD-a Rugvica. Imamo pehare, medaljice za djecu. Uz to imamo isto također besplatno jelo za sve natjecatelje, tako da mislim da smo pokazali da smo dobri domaćini u Rugvici. Posebna atrakcija bio je prvi rugvički trg, utrka na 5 i 10 km te u štafeti. Pa staza je uobičajena za trkače, posebno za one koji učestalo trče i treniraju. Za nas koji manje to radimo, bilo je naporno, ali prije svega zbog uvjeta 30 stupnjeva. Međutim, trčat lijepim ulicama, naše lijepe Posavine, posebno meni, je zaista bilo zadovoljstvo i gušt. I sad se već veselim sljedeće godine i još većem odazivu atletičara, jer za prvu godinu su nas iznenadili sa preko 130 natjecatelja i svi su oduševljeni manje više. Maja Prahin Hotko, Sakfit Zaprešić. Evo, vi ste osvojili prvo mjesto na 5 km, je li bilo naporno? Recite kako ste se osjećali? Pa bilo je poprilično vruće, zbog toga je bilo malo napornije nego inače, ali sve u svemu u redu. Možemo vas očekivati i sljedeće godine? Naravno, da, naravno. Dopalo nam se. Čestitke. Hvala. I vama također, vi ste trčali štafetu. Da, ja sam Teja Faber, trčala sam štafetu danas. Za koga? Sakfit Zaprešić. I kako je vama bilo? Vaši dojmovi? Super, stvarno super. Evo ga, i muški pobjednik na 5 km ili 6, ne znam kako to je. 5, ajmo reći. Otkuda dolazite? Iz Dubrove, pokraj Vrbovca. Da? Da. I kako se osjećate? Je li vam bilo naporno? Ma, naporno je, svaka utrka je naporna, pogotovo ako je ljeto, logično da je vruće, ali dobro, pobjedio sam, ne mora biti bolje. Redovito trenirate? 5-6 puta tjedno, relativno redovito, da. Malo prije, malo poslije posla i skupi se. Eto, očekujemo vas onda i sljedeće godine. Normalno, da, da. Čestitamo. Hvala. Dan općine obilježavao se i preko tjedna. Održan je prigodan nogometni turnir Andrije Bakovića. Nije bilo previše nogometnih atrakcija, no sudionici su dali sve od sebe i ekipi iz Ivanićgrada nije bilo lako do pobjedničkog pehara. A dok su jedni trčali za loptom, drugi su se natjecali u pripremi roštilja. Nismo sigurni 15 ili 25 ekipa, ali znamo da je ispečeno više od 200 kg mesa, 10 kila po svakoj ekipi, a neki su još ponijeli i svoje. U žestokoj konkurenciji nakon velikog truda pobjednički pehar pripao je članicama i članovima kulturno-umjetničkog društva Tančec. Za kraj druženja u srijedu nakon nogometa i roštilja organizirana je i kazališna predstava Hudi Beteg u izvedbi amatera okupljenih kroz projekt 54+. I tako smo uz brojne programe stigli i do tradicionalne 7. ribarsko-lađarske noći u organizaciji Savskih lađara, koja je održana nakon svečane sjednice, a koju je otvorio ministar pravosuđa Dražen Bošnjaković. Pozdrav svim lađaricama, lađarima, svima vama koji ste ovdje došli uživati. Ja vam želim da na završetku ovih dana gdje se slavi općina Rugvica, želim da ovdje vlada veselje i pjesma i stoga još jednom svima svako dobro. Živjeli! Uz prigodan program tamburaške sastave Satiri Fijaker pjevalo se i plesalo uz ponudu klasičnih specijaliteta savskih šarana koje su pripremali gosti iz Davora. Evo, predstavljamo vam ribu ovdje na naš način koji mi dole koristimo i po starim načinima kako se nekad radila riba. Evo, sad smo i vama tu malo prezentirali. Koji je to način? Malo nam opišite. Stari način, jedan koji su nekad naši stari lađari radili, naši djedovi od nekada, koji su nas učili, evo, prenosili su nam svake godine na nešto, na naš način kako da se to radi. Pa sad ovdje je negdje u jednoj turi negdje oko 60-65 komada. A to je ono simbolično sada da pokažemo kako mi radimo u Davoru po 150-200 komada u jednom turnusu što radimo. I što radimo na više načina. Aj sad ovdje prezentiramo ribu na ražnju. I ovo nije riba na ražnju koju smo mi nekad radili, nego bila na drvenom, pravom, original ražnju. Sad smo se malo modernizirali, malo smo ubacili ovaj metal. Evo, radi komercializacije malo. Kut Tančec i ove se godine pobrinuo za atraktivan program u sklopu Smotre, Posavino, gdje su ti starine.
održali smo 12. smotru folklora pod nazivom Posavino 200 starine uz mimohod i naravno gostovanje 8 kudova. Došli su nam iz Laza, Belca, Fiolice, Stružca, znači Moslavine, Pougar je iz Daruvarskog Brestovca, kud, odnosno glazbeni zbor Lipa iz Kosnice. Sigurno sam sad nekoga i zaboravila nenamjerno, znači pokrili smo područja Moslavine, Međimurja, Zagorja, Turopolja, tako je, kud Lupoglav iz Lupoglava, Posavine, znači opet smo prikazali ljepotu Hrvatske u folkloru u Rugvici. Što ste vi izveli? Nakon 10 godina ponovo smo postavili koreografiju Zagorske svadbe koju je postavio tadašnji koreograf i naš voditelj Srećko Žmalec, a sada je to sve prekopirao, odnosno po njegovim uputama odradio naš voditelj sadašnji Ivan Šikić i izveli smo znači Zagorsku svadbu od prošnje mlade, odnosno kićenja same mlade prošnje i same svadbe, dakle vrlo, vrlo efektno i dojmljiva koreografija. Savski lađari pripremili su i izuzetno vrijednu izložbu posavskih narodnih nošnji i starih fotografija. Ove godine, inače, 8. po redu je izložba. Svake godine mijenjamo postavu. Ove godine imamo postavu narodnih nošnji naših starih baka. Došli smo do njih na taj način što smo neke stare osobe koje su još uvijek živuće u selu Črnec kod gospođe Remenar, ona je iz svoje škrinje izvukla 80% ovih svojih nošnji. Imamo tu neke nošnje koje su od naših članica kulturno-umjetničkog društva, Tančić iz Narta i ova gospođa Kuzmec, ona ima svoju nošnju na sebi, ima svečanu nošnju koju je ona oblačila prvi puta kad se udala. Izložbu su sa zanimanjem razgledali brojni posjetitelji, pa i ministar Dražen Bošnjaković. Pa jako je lijepo zapravo, uvijek je važno čuvati nekakvu tradiciju, biti svjestan svoje povijesti, kako je to bilo nekad, kako je to danas. Ovo zapravo kad danas gledamo vidimo da je to sve rađeno sa puno ljubavi, da je tu zaista puno truda uloženo i sad neke sam stvari saznao da se po odjeći moglo spoznat ko iz kakve kuće dolazi, ko je tu bogatiji i onda se po odjeći moglo spoznat koja žena je udana, koja je cura još i tako. Tako da tada je odjeća znači slala i neke statusne poruke, jeli? Danas je to sve ipak bitno drugačije, ali u svakom slučaju lijepo je da se to čuva i lijepo je da se zapravo prisjećamo svoje povijesti. Tu imamo postavu narodnih nošnje, od svečanih narodnih nošnji, radnih narodnih nošnji, sve do nošnji za žalovanje kad je neko umro u obitelji pa se žalovalo. Imamo nošnje koje se ovdje prepoznaju po tome da li ju je nosila djevojka, da li ju je nosila udana žena ili da li ju je nosila starija osoba. Naime, razlikuje se po tome što djevojačke narodne nošnje nisu imale pokrivalo za glavu, imale su samo eventualno crvene marame i pletenice vezane sa crvenim pandlekom. Dok udana djevojka, ona je nosila poculicu, znači pokrivalo za glavu, takozvana poculica, kad je ona prvi put kod svekrve došla u kuću, morala je obući poculicu. Starije gospođe koje su od 45 godina pa nadalje nosile su halbu, takozvanu halbicu. Ovoga po tome se prepoznavalo da je to starija gospođa. Inače ovaj kraj geografski, što vrlo malo i rijetko ljudi znaju, smješteno je, se zove Gornja Posavina, Donje Prigorje. Mi malo gravitiramo i Donjem Prigorju, pa se to vidi po narodnim nošnjama. Pa mogu reći da danas sa završnim danom sam jako sretan. Naravno da me svaki put lađari iznenade, jer su svake godine sve bolji, kvalitetniji i ova izložba iz godine u godinu je sve bogatija. Nadam se da ćemo čim prije obnoviti staru školu kako bi napravili jedan muzej Posavine i kako bi ovi eksponati koje oni čuvaju mogli biti stalno u funkciji i da tu izložbu će moći posjećivati svi gosti u našoj općini. Naravno, predstavili su se i rugvički OPG-ovi sa svojim proizvodima,
Posjetitelji su se mogli provesti kočijom, bilo je zabave za velike i male, za koje je prvog dana škole organizirana i predstava Grga Čvarak, a sa cijelim trotjednim programom izuzetno zadovoljni bili su Rugvićani, ali i načelnik općine Mato Čičak, koji se zahvalio svim udrugama i pojedincima koji su sudjelovali u ovogodišnjim danima Rugvice. Hvala svima koji su sudjelovali u danima općine Rugvica. Evo, imamo godinu dana da iduću godinu organiziramo još bolje i kvalitetnije, a uvjeren sam uz naše udruge da to neće biti problem. Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, to je bilo sve za danas iz općine Rugvica. Gledajte nas ponovno sljedeće srijede u ovo isto vrijeme. A do tada, srdačno vas pozdravljamo.